sam Mira Treursić. Ja sam Teuta. Ne znam, možemo take one, take two. Ti čak i nije loš. Da? Kao vidiš u svi se bacila. Ćemo napraviti to kao foru tipa. Ja sam Mira. Ja sam Teuta. Ja sam Kate. Udruga mladih Ahimsa. A-H-I-M-S-A. Cilj naše udruge je prevencija nasilja među mladima, poticanje na volonterstvo, zaštita i borba za ljudska prava, poticanje mladih na brigu za stare, nemoćne i potrebite, te promicanje ideje očuvanja prirode i okoliša sa svrhom razvoja cjelokupnog civilnog društva. Udruga je osnovana 2016. godine u gradu Zadru, gdje i aktivno djeluje od samog osnutka. Osnovali su je grupa mladih studenata koja je željela napraviti neke promjene u našem društvu i zapravo sami organizirati ono što oni žele vidjeti. Odnosno, željeli smo biti primjer tih promjena koje želimo vidjeti u samome društvu. Aktivno, dakle, djelujemo od početka 2017. godine. Prikupljamo mlade da se angažiraju kao članovi udruge, da volontiraju kroz naše volonterske aktivnosti, da se priključu nekim jednokratnim događanjima i zapravo na taj način doprinesu društvu. Kroz sve te aktivnosti rekla bih da smo dosta utjecali na neku ideju inkluzije, odnosno s obzirom da smo organizirali dugotrajne volonterske angažmane. Željeli smo s tim zapravo upoznati sve te ljude, odnosno osobe koje imaju određene teškoće ili su u nekoj potrebi, kako bi razvili tu sintagmu koju društvo zapravo nameće i razvili te neke barijere i uključili ih više u društvo, sklopili od prijateljstva i na taj način utjecali na sve to skupa. Mladi volonteri su imali priliku kroz djelovanje naše udruge steći i razviti mnoge vještine i kompetencije koje ih čekaju kroz buduća neka zanimanja ili ih jednostavno zanimaju. Tako smo imali volontiranje s osobama s Down sindromom, osobama iz spektra autizma, korisnicima doma za starije i nemoćne, životinjama iz azila, te djecom iz doma za odgoj djece i mladeži. Na taj način zapravo smo uspješno potaknuli mlade da se uključe i da postanu aktivni dionici našeg društva. Udruga je dakle imala brojne projekte. U početku smo imali projekte koje smo zapravo sami financirali, gdje smo i kao mlade osobe koje smo radili studentske poslove bez nekih velikih financija, smo realizirali jako puno zapravo aktivnosti i događaja. Udruga je kasnije dobivala i financijski pokrivene projekte s kojima smo mogli na bolji način, zapravo kvalitetniji u jednu ruku, realizirati aktivnosti koje provodimo. Između ostalog, moram napomenuti, dobili smo i prostor za korištenje u gradu Zadru, što nam je od velike važnosti za naše daljnje djelovanje. A kroz razne projekte jednostavno smo realizirali svoje ideje i svoje neke ambicije pretvorili zapravo u djela. S obzirom da danas snimamo uvodni dio našeg podcasta, moram napomenuti da je ovaj projekt financiran od strane Zadarske županije i da nas očekuje jako puno toga na temu pomoćnika u nastavi. Projekt je nastao zapravo kada smo se mi kao članovi udruge kroz projekt Ministarstva znanosti, obrazovanja i mladih Republike Hrvatske uključili u zapošljavanje pomoćnika u nastavi i na taj način zapravo stekli daljnji uvid u samo zanimanje pomoćnika u nastavi. S obzirom na naše djelovanje i znanja o važnosti za sve ljude koji rade sa potrebitima, dakle važnosti mentalnog zdravlja, važnosti nekih prava, važnosti radnog okruženja, uvjeta i sličnoga,
razvila se i ova potreba za ovim projektom, odnosno snimanje podcasta, kako bi zapravo širu javnost upoznali sa svim što se tiče samog ili zanimanja pomoćnika u nastavi, jer smatramo da je to jako važno i jednostavno taj neki dio koji dalje mi kao društvo ne vidimo unutar samog zanimanja, a smatramo da je to zapravo jako važno. Tako da evo, s ovim podcastom vas želimo približiti malo više detaljima samog zanimanja. Ja kao voditeljica projekta i evo podcasta, da se predstavim, ja sam Mira Treursić, voditeljica sam ovog projekta, ali isto tako od samog osnutka, dakle bila sam član udruge i kroz razne aktivnosti sam koordinirala volonterima, volontirala sam i osobno, organizirala sam i provela brojne volonterske angažmane, događaje i evo jako puno toga sam uspješno sebe realizirala zapravo kroz udrugu, kroz to aktivno djelovanje, jer evo smatram da kao pojedinac drugčije ne mogu doprinijeti tom nekom stvaranju boljeg društva, tako da evo između ostalog vodim i ovaj podcast, tako da dobrodošli u naš podcast koji će zapravo s menom voditi gospođa Teuta Radas, pa evo uskoro nešto više i o Teuti. Evo, dragi gledatelji, sad kad ste naučili nešto o udruzi mladih Ahimsa, vrijeme je da upoznate i cijeli sastav našeg podcasta. Evo. Pa, moje ime je Teuta Radas, inače sam edukacijski rehabilitator po struci i radim već 15 godina službeno u struci kao svojevremeno učitelj, edukacijski rehabilitator u posebnom sustavu školovanja i trenutno kao stručni suradnik u osnovnoj školi. Moja poveznica s temom pomoćnika u nastavi tiče se zapravo i samih početaka mog nekakvog radnog vijeka, gdje sam već prije diplome počela paralelno s fakultetom vršiti ulogu pomoćnika u nastavi. U to doba, kako smo i spominjat ćemo u emisijama, cijela ta ideja pomoćnika još bila nedefinirana, pa su nas plaćali roditelji, tretirali nas kao volontere u vrtićima i školama i od tada na ovamo sam isto tako trudila se uvijek gdje sam mogla pridonijeti problematici pomoćnika, baveći se istraživanjima vezano uz njihov status po osnovnim školama u Zadru, odrađivanjem određenih edukacija i predavanja. Inače, što se tiče edukacija, i sama sam kroz taj niz godina završila neke, po meni, iznimno korisne edukacije iz ovog područja, vezane za modifikaciju ponašanja, komunikaciju, poput recimo metode Mart-Meo, ili razvojne edukacije kao što je senzorna integracija, Teach pristup, PEX i ostalo cijeli niz. Sve to smatram da bi bilo idealno da je već polako uklopljeno i integrirano u sustav obrazovanja nas edukacijskih rehabilitatora. Za sad su to vrlo ekskluzivne skupe edukacije, ali nekako se svi trudimo ipak doći do njih jer su neophodne za rad. I što bi još rekla o sebi, evo s Mirom i udrugom Ahimsa i Katarinom surađujem od prije par godina, tako godinu, dvije, kroz projekte vaše udruge i neopisivo mi je drago što postojite u ovom gradu, što radite na tim vrlo bitnim temama i pomičete granice i poboljšavate svijest o tim problemima i rado ću evo i sudjelujem u svemu što zamislim. Hvala ti, Teuta. Katarina, Evo, ja ću možda samo kratko. Ja sam Katarina Rančić, većinu vremena sam iza kamere. Pa
pazim da se sve nasnimi kako spada. Nadam se da će vam biti ugodno gledati, da će vam biti zanimljivo i da ćete naučiti nešto novo. I eto, i za ljude koji nisu vezani za ove tematike, da će možda naučiti nešto o problemima kojima se susreće ova struka. Karte. Sad ima jedno pitanje vama. Jeste li možda znate da odradimo nešto kratko u smislu? Što nikad nismo napravili važne liste? To je duboko. To je prvo pitanje. Dobro, hoćeš ti sad samo staviti pitanje, jel? Dakle, nešto što smo mi željeli, a nikad nismo napravili. Ćemo 1, 2, 3. Ako se jedne sitim, bit će super. Nešto što ona uvijek si željela, a nikad nisi napravila. Može Nisi biti mogla, bilo nisi što. stigla vremenski, nisi Može stigla... biti bilo što. Mogu ja Bilo možda, što. jedna stvar mi pada na pamet. Kad sam bila mlađa, htjela sam ići na bungee jumping. Ali problem je što sam u međuvremenu postala... počela se bojati visine. Sam prag nikad neću. To je to. To ništa. Morat ćemo to pogurati. Moraš malo. Pomalo, strah je zapravo nešto, mi smo muža suočavati sa tim strahovima, tako da pomalo. Možda preblesala. Mi dobro. Što si ti htjela nikad nisi? Pa dobro. A viš, sve smo nešto sa spojom. A znaš što sam ja? Što ronjenje? Ja od kad sam pogledala onaj film Big Blow, ne znam ste gledali, Luc Bessona, i to, ja sam počela sanjati to ronjenje, živit za taj san. Dok mi mama izričito nije zabranila da uopće dogodi, ona skrbnik za mene pomišljala to jer je njen kolega stradao. Nije bilo u Zadru i nema, ja mislim, još uvijek te parokomore, nego u Splitu i on isti ga. Ali opasan sport po mišljenju mojih, ali stvarno moj san koji nisam nikad usudila. Jer su uspjeli taj strah isto prenijeti na kraju na mene. Ali dalje. Ništa, u 8. epizodi. Ekstra aktivnosti. Ne dobro. Da te nas sveže. Da. Eto vidiš. Dobro, najdraža boja. Ako ne boje ulaze u obzir, vidi se To je što najčešće nosim, ali inače plav. Od boja. Plav. Boja, to je malo problem jer sam ja grafički dizajner, pa mislim. Sve ti je. A meni su isto sve, a opet mi nekako neka nešto ovisi, ali tipa primjetila sam je žuta, onako, da im bude i narančasta. Nekako ta narančasta ko da se manje onako uoči, a u principu isto ima, a opet i roza ima, sve su mi to draga. Ja sam sad doma u svom prostoru stavila narančaste zavjese, one kao od baršuna, malo deblje, za zamračiti, jer sam ih uzela od frendice u second hand shopu. I onda sam od tih zavjesa, jer su bile preduge, napravila kuhinske kao podmetače i sad mi ima narančasti po cijelom prostoru i mislim se kad sam zavoljila narančasti. A stvarno malo je ugodno, da, baš fora izgleda, toplo je. To vidiš. Da. Šta još može? Najdraže voće? Najdraže voće. Sam rekla mandarina. Marerica. Marerica. Ali one domaće, ne ove iz dućana. Da, tako velika razlika. A mislim treš. Ja to samo pitam pitanja, nisam spremna ući sam odgovoriti. Grožđe, trešnje, peko. Književno ću reći lubenica. I to sam mislila reći, ali to su neki Petinja, šta god, kako god. Lubenica. Da. Dinju nisam mogla imati tako neki aftertaste i miris.
Ko dite mi je bila čudna. I onda s godinom se počela baš taj okus obožavanja. I baš mi je super litijest. I nikak prije nisam. Ja obožavam. Baš sve. Jednu šipak ne volim, ne znam zašto. Kruške Pa dobro nema imaju, smisla, samo- previše se izmučiš i ona ti se sve izlije po prstima, jer ne daš one koštice. Ja volim šipak, ja toliko škarta nakon njega. Ali dobro, isplati se. Ipak se Iako isplati. neki Ja jedu, neću ti šipaka. neki jedu ove koštice. Aha, da, zna se mi, pa ne izbacim sve. Koji igraš? Neko Pa je. izbacuje, ona sitna, a neko... Dobro, ok. Dobro, dragi gledatelji, dakle, podcast će biti nešto ozbiljniji, tako da evo najavila bih sljedeće, rekla sam upravo bih, sva književna nakon Lubenice. Dakle, emisije na temu inkluzije, plaće, radno vrijeme, ugovor, sustav i javnost u pogledu pomoćnika u nastavi. Tako da evo, kroz sljedeće epizode ćemo se družiti u puno ozbiljnijem tonu. Da. Tako da evo, gledajte nas i nešto ćemo sigurno osvijestiti i naučiti. Pa do tada, pozdrav! Pozdrav!